prema redu letenja hrvatske reprezentacije već je u zraku, pa idemo mi uživo u zračnu luku u Puli. Tamo naš Saša Luganjić. Saša, kakve su poruke vatrenih prije odlaska? Tako, kao što si rekla Lumina, hrvatski reprezentativci poletili su preko 20 minuta odavdje iz Pule prema Londonu. Današnji dan prije ovog puta od Rovinja do Pule bio je naravno i tekako radni. Posljednji trening ovdje u Rovinju su odradili naši reprezentativci. Prvi zatvoren, naime, prema UEFA-inim pravilima izbornici imaju pravo uoči svake utakmice zatvoriti jedan trening u potpunosti. Za to se danas odlučio Zlatko Dalić, tako da je današnji trening bio prvi kojem nisu prisustvovale televizijske kamere. Na preskonferenciji bio je naš važan dvojac pred nedeljni susret, Dominik Livaković i Mateo Kovačić, pa poslušajte što su poručili.